sam imao 6 godina, vidio sam u knjizi o prašumi koja se zvala Proživljene priče predivnu sliku. Prikazivala je udava kako proždire divlju zvijer. U knjizi je pisalo: udavi svoj plijen gutaju bez žvakanja. Zatim se više ne mogu micati i spavaju 6 mjeseci, sve dok ga ne probave. Tada sam mnogo razmišljao o pustolovinama u prašumi, tako da sam i sam uspio drvenom bojicom nacrtati svoj prvi crtež. To je bio moj crtež broj 1. Svoje sam remek djelo pokazao odraslima i pitao ih plaši li ih moj crtež. Odgovorili su mi zašto bi nas šešir plašio. Moj crtež nije prikazivao šešir. Predstavljao je udava kako proždire slona. Tada sam udava nacrtao iznutra kako bi i odrasli mogli shvatiti. Odraslima uvijek treba nešto objašnjavati. To je bio moj crtež broj 2. Odrasli su mi savjetovali da se ostavim crtanja udava, bilo izvana ili iznutra, te da se radije zanimam za geografiju, povijest, računanje i gramatiku. I tako sam u 6. godini napustio slavnu slikarsku karijeru. Obeshrabrio me neuspjeh mojih crteža broj 1 i broj 2. Odrasli nikad ništa ne razumiju posve sami, a djeci je naporno sve im uvijek iznova objašnjavati. Morao sam tako odabrati neko drugo zanimanje. Pa sam postao pilot. Letio sam po čitavom svijetu. Točno, geografija mi je bila vrlo korisna. Na prvi sam pogled mogao razlikovati Kinu od Arizone. To je vrlo korisno ako se noću izgubite. I tako sam živio sam, bez ikoga s kim bih zaista mogao razgovarati. Sve dok prije 6 godina nisam doživio kvar u pustinji Sahari. Nešto se slomilo u mom motoru. Budući da uza me nije bilo mehaničara ni putnika, pokušao sam posve sam popraviti taj kvar. Bilo je to za mene pitanje života ili smrti. Pitke sam vode imao za nekih 8 dana. Prve sam večeri zaspao na pijesku, 1000 milja daleko od prvog naselja. Bio sam osamljeniji od nekog brodolomca na splavi usred oceana. Možete zamisliti moje iznenađenje kada me u zoru probudio smiješni glasić. Molim te, nacrtaj mi ovcu. Ha? Nacrtaj mi ovcu. Skočio sam na noge kao da me pogodio grom iz vedra neba. Dobro sam protrljao oči, dobro pogledao i vidio sasvim neobična dječaka kako me ozbiljno promatra. Kasnije sam ga uspio nacrtati, no moj crtež ni u kom slučaju nije tako divan kao sam dječak. Gledao sam to stvorenje razrogačenih očiju, a izgledalo je da moj dječak nije bio izgubljen, ni mrtav umoran, ni izgladnio, ni ožednio, ani nasmrt preplašen. Baš ni po čemu nije sličio djetetu izgubljenom usred pustinje, 1000 milja daleko od prvog naselja. Kad sam napokon mogao govoriti, rekao sam mu: ali što ti ovdje radiš? A on je tada ponovio posve tiho, kao da mi govori nešto strašno ozbiljno. Molim te, nacrtaj mi ovcu. Kad je nešto previše tajnovito, ne usuđujete se suprotstaviti. Kako nikada nisam crtao ovcu, nacrtao sam mu ponovno jedan od onih 2 crteža koje sam znao crtati. Crtež udava izvana. Zaprepastilo me kada mi je dječak odgovorio: ne želim slona u udavu. Udav je vrlo opasan, a slon zauzima jako mnogo mjesta. Kod mene je sve maleno. Treba mi ovca, nacrtaj mi ovcu. I tako sam je nacrtao. On je pažljivo pogledao i rekao: ne, ova je ovca već vrlo bolesna. Nacrtaj mi drugu. Nacrtao sam. Moj se prijatelj, opraštajući, mi nasmiješi. Vidiš, to nije ovca, to je ovan. Ima rogove. Još sam jednom ispravio crtež, no i ovoga je, kao i prethodne, odbio. Ova je prestara. Želim ovcu koja će dugo živjeti. Tada sam, nestrpljiv da što prije počnem rastavljati motor, načrčkao ovaj crtež i rekao: ovo je kutija, ovca koju želiš je unutra. Strahovito sam se iznenadio kad sam vidio ozareno lice svog mladog suca. Baš je onakva kakvu sam želio. Misliš li da će joj trebati mnogo trave? Zašto? Kod mene je naime sve maleno.
To će joj sigurno biti dovoljno. Dao sam ti posve malu ovcu. Nagnuo je glavu na crtež. Baš i nije tako malena. Gle, zaspala je. Tako sam upoznao malog princa.